definitivno, bato, ulazimo u kupatilo. Evo vidiš, ovdje je ova umivaonik česma. Ona će se zamijeniti, postaviti jednoručna česma, s time što će se zamijeniti holenderi. Tu, koji se nalaze ovamo ostavljeni za ovo. Evo vidiš, tu radi hladna voda. Evo ga, a ovo je topla voda koja, evo, curi. Zavrćemo je i ide iz bojlera sa novim ovim cijevima koje smo postavili za ovaj dole tuš. Ovdje isto treba vidjeti, ako hoćeš da zamijeniš holendera, ne moraš. Dole su ti na kadi postavljene rozetne, pa u kombinaciji sa ovim rozetama koje imamo ovamo, a ima rozetni i gore, pa ćeš ti te rozetne uzeti i naštimati ovdje. Evo, jednoručna je česma, znači ovo je hladna voda. Evo vidiš, ide hladna voda, okrenemo ovam, ovo je topla voda koja ide iz bojlera. Kad se ovdje ovo zatvori, vidiš, nema vode, znači nema vode ni ovamo. To je što ti treba sad odradiš, sve izmijeniti ovu kadu i staviti onu novu kadu.